Ponosni smo da ove godine zajedno sa vama možemo proslaviti 15 godina plivačkog kluba Natator, 15 godina organiziranog plivanja za djecu sa teškoćama u razvoju u gradu Zagrebu i 10 godina plivanja za dojenčad i mališane. Plivački klub Natator nastao iz moje želje da omogućim djeci sa teškoćama u razvoju da integrirano treniraju plivanje zajedno sa djecom koje nemaju nikakve teškoće. Jer ja sam kao hrvatska paraolimpijka trenirala u klubu integrirano sa djecom bez poteškoća i mladima i to me jako motiviralo da pobjeđujem na svakom treningu sebe. Naš cilj je isto tako razvijati samopouzdane i samosvjesne osobe koje će kroz uspjehe u plivanju okušati se u svim segmentima društva, upisati fakultet, naći partnera, osnovati obitelj itd. Ponosni smo na naš stručni tim, naši treneri i članovi su reprezentacije u paraplivanju. Isto tako, dobitnici su brojnih nagrada u području poduke plivanja, sudjeluju na stručnim i znanstvenim skupovima. Od osnivanja 2002. godine do danas kroz klub je prošlo više od 8000 djece i više od 4000 roditelja. Natatorovci su osvajači medalja na evropskim i svjetskim prvenstvima, mediteranskim i sveučilišnim igrama. Danas imamo jedan od najboljih juniorskih timova u ovom dijelu Europe i očekujemo da će Natatorovci u budućnosti sudjelovati i osvajati medalje na najvećim natjecanjima. Nadam se da ćemo biti zajedno idućih 15 godina. U 15 godina smo se proširili sa nekih desetak plivača na preko 300 članova danas. Već se čak i promijenila jedna generacija plivača, neki su već odrasli ljudi, završavaju fakultete, počeli su raditi. Evo, baš smo se jučer vratili na večer sa otvorenog prvenstva Mađarske, gdje smo bili sa našim mladim nadama. Čak evo nisam još stigao izbrojati medalje, koliko je bilo medalja. Zasluga za podizanje nivoa plivanja osoba s invaliditetom u Hrvatskoj sigurno, onak bez skromnosti mogu reći, najviše pripada plivačkom klubu Natator. Na našu inicijativu pokrenula se regionalna natjecanja, državno prvenstvo, prvenstvo grada Zagreba je bilo u dve pruge s 10 plivača, danas je to međunarodno natjecanje. Krenuo sam kao volonter. U biti zaljubio sam se onda u plivanje, jer inače plivanje nije moj prvi sport, ali kroz Kalevi koncept sam se naučio kako se opustiti u vodi, kroz vodeni medij sam puno naučio o sebi. Malo sam dublje morao tražiti taj osjećaj za vodu, malo sam se više morao potruditi, ali sve to je utjecalo na moj način ophođenja sa djecom, na moj način pristupa djeci. Ja sam Kristijan Mamić, plivač u plivačkom klubu Natator, od samih početaka. Tad je klub imao svega možda 30-40 ljudi. Trenutno sam student arhitekture. Ušao sam u plivačku mirovinu, povremeno dolazim na bazen i onda kao nekakva baka koja rijetko vidi svoje unuke, mogu gledati kako se klub razvija. Toliko mladih ljudi, toliko pozitivne energije. Pa u klubu sam naučio plivati. Nataša, trenerica, me naučila leđno plivati. To mi je bilo ono, to su čudesne stvari. U Natatoru mi je pomoglo, neizmjerno. Jer ja kao osoba s invaliditetom, kroz srednju i osnovnu školu nisam imao previše prijatelja s invaliditetom. I onda kroz klub, mladi invalid, nazovimo to tako, onako iskreno, shvati da nije jedini na svijetu i da je zapravo to je ništa. To što neko nema ruku ili nogu, to na toliko prirodno tu sve ono funkcionira da se taj invaliditet uopće ne osjeti. Do toga je došlo da sam bez problema odlučio upisati arhitekturu koja se smatra ono nevjerojatno manualnim radom, ali je moguće. Roditeljima bih preporučio da se aktiviraju u sport. Ovo je sirovo, nema tu tehnologije, nema ono, plivaj. Ja sam Matija Grebenić, imam 25 godina, studiram komunikologiju i pravo. Imao sam 6-7 godina kada sam počeo plivati. To se dogodilo naravno koji 99% osoba s invaliditetom, došao sam zbog nekakve rehabilitacije, zbog razvitka svog tijela i sebe i tako sam ostao evo, u plivanju 17 godina. Bio sam finalist dva europska prvenstva, 4 svjetska prvenstva i paralimpijskih igara u Londonu. Zahvalan sam recimo Natatoru na tome što mi je pružio to da upoznam razne ljude koji su mi postali fenomenalni prijatelji tijekom života. Smatram da je jako dobra stvar ovo što radi plivački klub Natator, što integrira djecu sa invaliditetom i bez invaliditeta da plivaju skupa. Ja sam plivao isključivo sa
djecom koja nisu bila djeca s posebnim potrebama. Ok, dakle, ja nemam ruke, noge, oni imaju sve, a sve jedno zašto bi oni bili brži od mene. Stvari se mijenjaju na bolje i ljudi postaju svjesni u paraolimpizmu da to nije rekreacija, da je to stvarno profesionalni sport gdje djeca, mladi i stvarno treniraju koliko i osobe bez invaliditeta. Moja poruka je nemojte se bojati, pokrenite se. Stvorit ćete jedne predivne uspomene koje ćete raditi cijeli život.